gospodine predsjedavajući. Prije svega želim protestirati. Neprimjereno je da ovaj izvještaj i ulogu Europske unije u Ujedinjenim narodima raspravljamo kao kratko izvješće. Danas smo raspravljali o našim odnosima u Svjetskoj trgovačkoj organizaciji, pristup Ekvadoru našem sporazumu sa Kolumbijom i Peruom, raspravljali smo o našem odnosu sa Vijetnamom, a o našem odnosu u Ujedinjenim narodima raspravljamo kao kratko izvješće. To je neprimjereno, neprihvatljivo. Uloga Europske unije unutar Ujedinjenih naroda mora biti prije svega pokušaj da uvijek dobimo jedan glas, da nastupimo kao jedan glas, da Europa bude vjerodostojna, da Europa bude jaka u Ujedinjenim narodima i da nametne svoje teme. Jer naravno da nije samo sigurnost tema Ujedinjenih naroda i ne može biti samo sigurnost, već to mora biti i razvoj i socijalna komponenta i zaštita okoliša. Klimatske promjene, dovoljno je samo to reći što to znači kad govorimo o zaštiti okoliša.